S nama je gospođa Jadranka Černjul, koordinatorica Sigurne kuće Istra. Gospođo Černjul, nažalost, više nego ikada u društvu su nam aktualne teme zlostavljanja žena, a vi ste ona kap spasa i utočište koje im pružate. Možete li nam reći za vašu lokalnu zajednicu nešto više o važnosti vašeg rada, vašeg centra, odnosno Sigurne kuće Istra? Rado ću vam na to pitanje odgovoriti. Znači, vratit ću se malo u prošlost 1996. godine kada sam kao predsjednica udruge žena grada Pule dobivala povremeno pozive i vapaj za pomoć žena koje su bile kao žrtve nasilja. I shvatila sam i tada da kao ženska podrška i jednostavno pomoć nije dovoljna, nego se nešto konkretno treba napraviti za žene koje imaju te potrebe. Tako da je trajao proces punih 10 godina do ostvarenja, mogu reći slobodno moga sna, a to je da u Istri sad u ovom trenutku imamo 2 sigurne kuće, znači 2 skloništa za žene žrtve nasilja i 2 savjetovališta također za žene na području Istarske županije. Danas se govori o nasilju i nažalost nazočimo i vidimo koliko je nasilje zapravo u porastu. Da li je to zato što se puno više priča ili je neko drugo vrijeme, ne znam, ali da su nasilja sve žešća i sve brutalnija jesu. I kao inicijatorica za otvaranje Sigurne kuće ponosna sam da smo evo u 17 godina koliko smo otvorili naša vrata smjestili gotovo 400 osoba, što žene i djece. I na ono što sam posebno ponosna, a to je da žene koje izađu iz našeg prostora izađu osnažene koliko toliko, neka manje, neka više, ali vrlo se malo u postocima vraćaju svojim nasilnicima, što je nama i cilj da osvijeste da one nisu krive i da nisu dužne živjeti u takvom okruženju. Eto, zato sam izrazito ponosna da evo smo pomogli svim onim ženama, to je samo jedan mali dio hrabrih žena koje nam se jave i koje budu smještene kod nas, a daleko veći broj žena traže pomoć u našim savjetovalištima gdje naše stručnjakinje rade svoj posao izvrsno. Jedan mali tim smo, nas je 6, znači psihologinja, pravnica, socijalna radnica, imamo kriminalisticu i sve smo dobro educirane i stručnjakinje za rad sa ženama i djecom žrtvama nasilja. Moram ovdje spomenuti da osim tog našeg rada koji zbilja nije lagan, i samo mi kao dobar tim možemo raditi takav posao, jer i mi smo žene i mi imamo svoje obitelji i mi smo ranjive, jako puno radimo na sebi da bi mogle to što lakše prihvatiti. Da je danas važno, jako važno, osim smještaja žena i pomoći ženama i djeci žrtvama nasilja, nismo dovoljno samo mi kao Sigurne kuće, nego treba se uključiti cijelo društvo, jer je to zapravo društveni problem, to nije problem žena, nego društveni problem, i mi odvojimo jedan dio našeg vremena da educiramo, da uđemo u škole, da edukacijama i senzibilizaciji što mlađih ljudi i dečki i cura osvijestimo da se nasiljem ne rješavaju problemi, nego dobrom komunikacijom. Zapravo, sve ste nam nekako rekli, ali dakle, mali tim žena, mali krug žena čini velike rezultate i velike pomake. Recite mi, gospođo, za kraj još Černjul, da možete utjecati samo na jednu stvar koja će bespredmetno biti riješena, a pomoći društvu kompletno. Što bi to bilo? Po vama i po vašoj viziji i želji. Pa teško mi je sada reći što, puno toga, ali s obzirom da radim posao koji radim, normalno je da bih željela da nam pravosuđe profunkcionira, da nam nisu
zakoni i kazne propisane samo na papiru, što i nije loše, ali u praksi vrlo su neučinkovite, spore i nasilnici nisu adekvatno sankcionirani. To mi je sad u ovom trenutku palo na pamet jer radim taj posao i svakodnevno se susrećemo da zapravo institucije bi trebale puno toga, puno promptnije, puno više učiniti nego što čine sada. Nekako sav taj sustav nam je spor, neučinkovit i ponekad sam žalosna i u našem poslu vrlo frustrirajuće. Ali ja vam se zahvaljujem što ste to i ovako direktno i otvoreno rekli, jer ljudi sa prve crte i ljudi koji svakodnevno rade sa takvim ženama zapravo su tu da svojim glasom i svojim porukama čine pomake, početak od svog dvorišta, od svoje lokalne zajednice, a onda nadamo se inspiracijom na sve ostale dijelove Lijepe naše. Hvala vam. Hvala vama.